I ljeti i zimi. Bjelašnica ima svoj čari. Zimi skijanje i sankanje, a ljeti razne sportske aktivnosti smatraju zaljubljenici planine. Bjelašnica je jako lijepa, ima fina mjesta za šetanje, za igranje i može se i trčati. Možeš tenis igat, možeš fudbal igat, možeš igat košarke. Cijene korištenja sportskih terena mogle bi biti manje, a tereni uređeniji, smatraju posjetioci. Prvo dođemo ovdje na tenis, znači prije svega, budemo tu neka 2-3 sata, ali evo od strana, znači cijene su malo poprilično, 15 maraka mislim da je skupo, ali eto, mislim, bar bi nam bilo drago da se malo i ovaj teren uredi, da bude malo ljepše. Radno vrijeme šestosjedne žičare za panoramsko razgledanje bit će od 10 do 18 časova svaki dan, osim ponedjeljka. Tenis, fudbal, planinska šetnja sadržaji su u kojim posjetioci mogu uživati. Ljubiteljima planinskog biciklizma omogućen je transport bicikala na šestosjednoj žičari, kažu u Zoji 84. Što se tiče ljetnog turizma, mi smo započeli aktivnosti po pitanju košarkaškog ski kampa Dženan Musa kao Red Bull trka na malom polju i još dosta tih aktivnosti, biciklističke staze, panoramsko razgledanje, korištenje teniskih terena. Iz Zoje 84 pozivaju ljubitelje planina da uživaju u sportskim atrakcijama, da uživaju u šetnji planinom, čistom vazduhu. Za Dnevnik BHT1 sa Bjelašnice Gordana Dragutinović-Mutić.